Otisci prstiju. Zašto je rečeno u Kur'anu da je Bogu lahko oživjeti čovjeka poslije njegove smrti? Otisak prsta je posebno naglašen. Zar misli čovjek da mi kosti njegove nećemo sakupiti? Hoćemo. Mi možemo stvoriti jagodice prsta njegovih ponovno. Isticanje na prstima imaju posebno značenje. To je zbog toga što je otisak prstiju neke osobe poseban i jedinstven samo za tu osobu. Svaki živi čovjek i čovjek koji je ikada živio na ovom svijetu ima skup jedinstvenih prstiju. Zbog toga su prsti prihvaćeni kao posebna identifikaciona kartica namijenjena samo svom posjediocu i korištena za tu svrhu širom svijeta. Ono što je važno jeste da su ove kreacije na prstima otkrivene u kasnim godinama 19. stoljeća. Prije toga ljudi su brazde na prstima smatrali kao običnu stvar bez bilo kakvog važnog značenja ili važnosti. Ali u Kur'anu Bog je ukazao na otiske prstiju, koji nisu privlačili ničiju pažnju, tada i naglasio na njihovu važnost koja može biti shvaćena samo u našim duhu.